Srce i dušu slomila nam je ova priča. Najveću je bol doživjelo ovo šest mališana nakon iznenadne smrti majke. Posjetili smo ih u novembru 2018. godine. Ovo je jedna od najemotivnijih priča. Nismo došli praznih ruku. Zahvaljujući dobrim ljudima, pružili smo im podršku. Mirzite, i ekipa emisije Ispuni mi želju uz pomoć dobrih ljudi je udjelila jednu donaciju koja je bila namijenjena za liječenje vaše kćerke. Nažalost, nije bilo sreće da vaša kćerka ozdravi. Pokrenuti su u to vrijeme bili brojni apeli, mnogo ljudi je željelo da pomogne Nevzeti, međutim, evo, opet kažem, nažalost, nije rezultiralo onako kako smo svi željeli. A najteže mi je bilo njena smrt, gdje sam prisustvovao u njenoj smrti. To me najviše pogodilo. Znači, bio sam do zadnjeg momenta sa njom. Ja sam ušao kod nje, sam sam bio u sobi, zatvorio je ja oči, izubio je. Tad sam izašao. Borila se i ona i mi smo se borili zajedno sa njom. Međutim, dragi Allah je tako odlučio. I od Božije sudbine ne možemo pobjeći. Žao mi je samo ovo šestero djece što je ostalo. Beba nije tu, u sobi je beba. Od 2,5 mjeseca. Taj period kada je Nevzeta bila onako u najtežem stanju, kako su to mališani podnosili? Pa gledali smo da oni što manje osjeti za sve, znači za sve gledali smo da što manje osjeti, da trudio sam se i oko njih i obilazio i nadgledao i danas dalje sam nastavio da oni to ne osjeti, da mada su oni još djeca, osjetit će oni možda tu nekad da majka nedostaje. Kad je umrla? Kad si je vidjela zadnji put? U bolnici. Jesi li uspjela išta reći tada? Da. A da si mogla, šta bi joj rekla? Da je puno voli. Mirela, koliko ti imaš godina? 11. Kaži mi ti, jesi ti mogla da primijetiš da s mamom nešto nije u redu? Ona je došla dole i sjela na ploču i ona je pričala s nama i onda sam ja shvatila da je ona bolesna. Kad smo bili u njenom džanazu, ovdje kod ide i kod nene. To sam najviše plakala. Mama je imala lijep uspjeh, ona je se uvijek s nama igrala. A to je se igra zvala Čerabaka i ona kad žmiri, ona je sve ovako raširi ruke i napipao mene ili nju i rekne mjesto nje, meni rekne, evo bi sam mjesto njezino ime da rekne, ona rekne Mirala i mi se sa njom šalimo da je polupao lončiće i ona se počne smijat, onda nas sve nasmije.
Kažu tvoje sestre da ti najviše na mamu ličiš. I u pogledu i svi, i u tijelu i svi, svačijem. Ona najviše liči na mamu. Je li mama bila ovako emotivna? Da. A po čemu ćete mamu najviše pamtiti osim po igri? Po kuhanju. Po njoj po kuhanju. Pošto je ona sad zna kuhat ko mama. Elisa, ti si već naučila kuhat. I ti kuhaš za svoje sestre i za bratnika? Da. Ko te je naučio da kuhaš? Mama. Ti si preuzela već brigu o njima. Da. Sve im pravim. Šta najviše praviš? Pite. S čim pite? S mesom, kompirom, sa svime. Kakve su sekine pite? Super. I dobro kad im peče i ne izgoreju i tako. Elisa, po čemu ćeš najviše pamtiti? Po njezinim smeđim očima, bile su joj lijepe. Kako je mama bila? Dobra kao i svaka majka. Je li sjećaš šta ti je zadnje rekla? Kad se zadnji put vidjeli? Sjećam. Šta je rekla? Rekla mi je da budem pametna i rekla mi je da me voli.